Dobra vam večer, cijenjeni gledatelji. Još jedanput mi se i dalje nalazimo u Tomislav gradu i izvještavamo s mjesta. Trenutno se nalazimo u općinskom odboru Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, a sa mnom u društvu je dr. Jozo Bagarić, kandidat za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Gospodine Bagariću, dobra vam večer, dobrodošli u program Pro Televizije. Dobro večer vama i lijep pozdrav svim vašim gledateljima. Mene zanima vaš komentar na današnje izbore koji su se održali ja u tomislavgradu Vjerujem da ste cijeli dan bili na terenu. <laughs> cijeli dan bio sam ovdje u stožeru, a moji ljudi su bili na terenu i obično na kraju predizborne kampanje ovo je najteži dan. Privodimo ga kraju. Hvala Bogu, bio je iznimno naporan, ali nadam se uspješan. Čekali vas duga noći? Pa čeka. Čeka Malo ćemo čekati rezultate, ali slijedi tu onda poslije i opuštanje jer bio je ovo naporan period. Kakva su vaša očekivanja? Evo, biračka mjesta su zatvorena, vjerujem da informacije pristižu sa svih strana. Što očekivati? Pa e, mi smo sigurni da ćemo postići zacrtani cilj i ostvariti ono što nam je bilo planirano. Tu smo optimisti, znamo da je konkurencija ovoga puta bila iznimno jaka, no međutim mi ćemo uistinu biti zadovoljni tim, to govore informacije s terena, a to ćemo znati za neki sat i pol dva. Možemo li očekivanja staviti u brojke? E ne možemo, nije to zgodno. Mi smo se danas nažalost bavili nekim stvarima koje e, nisu korektne. Ovo je dan kad je trebalo biti Praznik demokracije, on to danas nije. Mi smo danas imali puno primjedbi, na kraju deset prijava određenih nepravilnosti, nezakonitosti i slično i nekim slučajevima bavit će se isipa i mjerodavna tijela. Gospodine Bagariću, hvala vam lijepa za ovaj kratki razgovor. Mi se sigurno u toku večeri i u toku sutrašnjeg dana još vidimo. Hvala vama. A što se nas tiče, dragi gledatelji, mi ćemo s ovim završiti prvu večerašnju etapu javljanja uživo iz stožera svih stranaka koje participiraju na općim izborima u Bosni i Hercegovini. No naravno, tijekom ove večeri čujemo se i dalje s komentarima na izbor predsjednika glasovi za predsjedništvo Bosne i Hercegovine broje se prvi te ćemo informacije imati prve i sigurno ćemo imati prave sugovornike s kojima ćemo komentirati eventualni izbor a do tada srdačan vam pozdrav